U malo više od 3 tjedna ovogodišnjeg karnevala izabrana je nova kraljica, plesalo se i pjevalo, vozilo reli i bordalo uz more. Održano je nekoliko humanitarnih akcija, a na kraju je uz veliku međunarodnu povorku, koja je trajala skoro 9 sati, spektakularno proslavljen i sam kraj riječkog 5. godišnjeg doba. Tko god je jučer bio u centru grada, koji god je vidio taj štimung, te karnevalske grupe koje su se opet dale truda i jedan od maske koje su bili stvarno jako predivne maske, kvalitetne maske, štimung po gradu koji je bio brojni gosti, brojni građani, brojni ugostiteljski objekti koji su pucali po šavima, dakle cijeli grad, smješteni objekti, rijeka i okolice, stvarno jedan od najposjećenijih karnevala do sada. 110 karnevalskih grupa i 73 alegorijska kola okupirala su tako Riječko Korzo. Gosti iz inozemstva su i ove godine u Riječki karneval donijeli maštovite maske, a posjetilo ga je ukupno 15 grupa i to iz Italije, Slovenije, Crne Gore, Srbije i Makedonije. Povorku je uljepšalo i 9 grupa iz ostatka Hrvatske. Povorka je bila gledljiva, dakle, preko kanala RI i preko naše web stranice koja je bila onda vidljiva u preko 70 zemalja. To su zemlje od cijele Europe, Afrike, Južne Amerike, Sjeverne Amerike, dakle skoro sve zemlje ovog svijeta koje su naravno i komentirale. Tako da ove godine na Facebook stranici Riječkog karnevala bila izuzetno aktivna. Imali smo na stotine pozdrava brojnih gostiju, brojnih gledatelja, koji se raskaj tako izdonesao. Prijenos se tako pratio u cijelom svijetu, točnije u 84 zemlje. U svakom trenutku pratilo ga između 1200 i 1500 ljudi. Sama stranica Riječkog karnevala zabilježila je tijekom jučerašnjeg dana više od 73 tisuće pregleda. Svi smještajni kapaciteti u Rijeci i okolici tijekom glavnog karnevalskog vikenda bili su puni. Kod nas je on zapravo počeo već u petak, s obzirom da smo bili domaćini Oktanskog bala koji je kupio preko 150 uzvanika i bio je zapravo sastavni dio programa Riječkog karnevala. A cijeli program se nastavio i u subotu i nedjelju gdje smo bili domaćini velikog broja visokih uzvanika, individualnih gostiju, ali i ponekog kućnog ljubimca i njihovog vlasnika koji su sudjelovali u međunarodnoj izložbi pasa na zametu. Tijekom jučerašnjeg dana policija nije zabilježila značajnijih narušavanja javnog reda i mira. 2 su osobe prevezene u bolnicu zbog alkoholiziranosti, a 2 su lakše ozlijeđene. Razlozi su fizički napad te pad sa zidića. Svi koji žele reprizu karnevalske povorke mogu pogledati na kanalu RI 2 termina u 2 dijela. Sutra je u srijedu od 9:30 sati ujutro, a druga repriza je u subotu i nedjelju od 12 sati.